Dobrodošli u školu turskog jezika. Najbrži, najlakši i najzabavniji način za učenje turskog jezika. Prošli put naučili smo kako se izvinuti ili tražiti oprost na turskom jeziku koristeći affedersiniz ili özür dilerim. Danas ćemo naučiti brojeve. Da, brojeve. Ili na turskom sayılar od 1 do 10. Naučit ćemo ih za samo 3 minute. Ako ste spremni, počnimo. 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 i konačno 10. Ponovite za mnom. Ja ću izgovoriti brojeve i dati vam vremena da ponovite svaki. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sjajno! Znate li što stoji ispred bir? Saznajmo. Jeste li spremni? Hazır mısınız? 0 0. Dakle, 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Više nemate izgovora. Sada vašim prijateljima možete dati svoj broj telefona na turskom jeziku. Pokušajmo zajedno. Koristit ćemo frazu benim numaram. Benim numaram, što znači moj broj je 5 3 3 1 2 2 4 9 6 8. Možete li sami pročitati? 5 3 3 1 2 2 4 9 6 8. Savršeno! Znate li kako se na turskom kaže stotinu? Naredni put naučit ćemo brojeve na turskom jeziku od 11 do 100. Vi imate zadatak vježbati brojeve koje smo danas naučili. Od 1 1 do 10. Görüşmek üzere!